Širokobriježani su prvi trening u novoj godini odradili na stazi na Brigu. Denis Ćorić sa svojom momčadi ima jasan cilj, a to je plasman u Ligu za prvaka. Ostala su još 4 kola do dijeljenja lige, a Široki želi maksimalnih 12 bodova. Nadam se kroz ove pripreme koje nas očekuju da ćemo se dobro pripremiti i da ćemo, ako Bog da, ta 4 kola odraditi onako kako možemo i kako vjerujem, i nadam se da ćemo ući tu Ligu 6. Prvo pojačanje za Širokobriježane je Luka Juričić, koji se vratio s posudbe iz Opuzena. Nastupao je za Neretvanac, koji se natječe u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi. Unaprijed je bio dogovoreno s klubom da odradim ovaj dio u polusezonu, prvu na posudbi, zato jer se vratio od teške ozljede prednjeg križnog ligamenta. Bio sam 11 mjeseci van terena, uspio sam dole odraditi 5-6 utakmica i sad se vraćam na pripreme u Široki, to je to. Bivši igrač Širokog Damir Zlomislić zatražio je raskid ugovora s turskim Gaziantepsporom. Ukoliko ne ostvari inozemni angažman, ovaj sjajni veznjak ponovno će obući dres Širokog. Trener Širokobriježana ima samo riječi hvale za ovog igrača. Sigurno jedan kvalitetan igrač, kvalitetan momak koji bi sigurno, ja vjerujem, svaki trener poželio u slačionci. Ja kao trener bi ga volio sigurno u svojoj ekipu, a sad kako će se razvija situacija, znamo da on ima dole gdje je bio zadnju sezonu u Turskoj, ima problema sa tim klubom, kako će se to razviti, vidjet ćemo, ali sigurno da bi nama dobro došao i gledajte, ja opet kažem, ja kao trener bi ga volio u slačionci. Plan priprema je utvrđen, a iz Širokog ističu kako im rezultat u pripremnom dijelu neće biti u prvom planu. Plan priprema, znači, mi do 28. radimo ovdje kod nas. U tom periodu odigrat ćemo i dvije utakmice, Čapljina i Zmijavci. Poslije toga, znači, 28. idemo u turnir u Rovinj gdje ćemo imati tri utakmice i poslije dolaska iz Rovinja dolazimo tu i pripremat ćemo se za prvo kolo, odnosno kolo koje nas slijedi, a to je Metalege. U četvrtak 12. siječnja nogometni klub Široki Brijeg će održati skupštinu na kojoj će biti izabrano novo rukovodstvo kluba.